Bijeli psi pripadaju skupini najpopularnijih i najtraženijih pasmina pasa na svijetu. Zašto? Ako tražite kućne ljubimce koji posjeduju specifični izgled poput bijele dlake, tada ste na pravom mjestu jer sam ja izdvojio one najbolje. Prije nego krenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i oni vidjeli ove predivne bijele pse. Pogledajmo sada listu top 10 bijelih pasmina pasa. Na 10. mjestu nalazi se američki eskimski pas. Američki eskimski pas je predivni bijeli psić koji pripada skupini špica. Radi se o zaigranim i pametnim obiteljskim psićima. Američki eskimski psi su zaštitnički nastrojeni, miroljubivi, rezervirani, pametni i oprezni. Imaju veliku krznenu dlaku koju je potrebno češljati 3 puta tjedno i okupati jednom u 2 mjeseca kako bi ostala predivna. Na 9. mjestu nalazi se zapadnoškotski bijeli terijer. Zapadnoškotski bijeli terijer, koji je još poznat pod nazivom Vesti, je izuzetno popularan mali bijeli psić. Zašto? Radi se o veselim i prijateljskim psićima koji su uvijek spremni na zabavu. Zapadnoškotski bijeli terijeri su prijateljski nastrojeni, odvažni, oprezni i aktivni. Kako bi im dlaka ostala lijepa, potrebno ih je samo češljati 2 puta tjedno. Na 8. mjestu nalazi se dalmatinski pas. Dalmatinski pas ili dalmatinac poznat je kao izuzetno energični kućni ljubimac kojemu trčanje i aktivnosti nikada ne dosade. Dalmatinac psi su prijateljski, energični, razigrani, osjetljivi, pametni i aktivni. Što se tiče izgleda, poznati su kao psi kojima je primarna boja dlake bijela i kao štenci su gotovo posve bijeli. S vremenom im se na dlaci posvuda pojavljuju crne točkice i upravo to ih čini posebnima. Iako nemaju veliku dlaku, jako se linjaju i potrebno ih je redovno češljati. Što se tiče kupanja, 3 kupanja godišnje su sasvim dovoljna da budu čisti i predivni. Na 7. mjestu nalazi se Pirinejski planinski pas. Pirinejski planinski pas je predivni ogromni bijeli pas čuvar. Osim velike bijele dlake, oni posjeduju eleganciju, veličanstvenost, snažnu građu i dobru osobnost. Pirinejski planinski psi su samouvjereni, neustrašivi, pametni, strpljivi, snažni i nježni. Što se tiče održavanja dlake, ovi psi su izuzetno nezahtjevni. Linjaju se puno, ali s nekoliko češljanja tjedno možete izuzetno brzo maknuti svu nečistoću, tako da nema potrebe za češćim kupanjima. Na 6. mjestu nalazi se Dogo Argentino. Ako vam se sviđaju mišićavi, snažni i atletski građeni psi, tada razmislite o Dogo Argentino pasmini pasa. Dogo Argentino pas je zaštitnički nastrojeni, dobro raspoloženi, energični, ljubazni i odani. Iako nisu posebno prijateljski prema nikome, bit će odani svojoj obitelji koju će štititi. Što se tiče dlake, jako se slabo linjaju. Iako im je dlaka mala i teža za uočiti, oni se ipak slabo linjaju i potrebno ih je barem jednom tjedno počešljati. Na 5. mjestu nalazi se Bišon. Izuzetno popularni maleni kovrčavi pas Bišon poznat je po svojem hipoalergenom bijelom krznu i dobroj osobnosti. Bišon psi su razigrani, osjetljivi, nježni, odani i veseli. Dlaka ovog pasa odvaja se od njegovog tijela što im daje flafasti izgled. S druge strane, njegovu kovrčavu dlaku potrebno je 2 puta tjedno četkati. U protivnome može doći do kožnih problema. Na 4. mjestu nalazi se Pomeranac. Što se tiče izgleda, malo što je potrebno reći o slatkim i lijepim malim pomerancima. Radi se o psićima koji posjeduju gustu i meku dvoslojnu dlaku. Ipak ovaj mali bundasti psić ne zahtijeva puno brige. Kako bi mu dlaka ostala predivna i zdrava, potrebno ju je češljati 3 puta tjedno. Također, potrebno ga je okupati jednom u 2 mjeseca. Osim prekrasnog izgleda, ovi psi su zaigrane male pahuljice. Pomeranci psi su prijateljski nastrojeni, druželjubivi, inteligentni, razigrani, otvoreni i aktivni. Sada slijede top 3 bijele pasmine pasa, pa krenimo! Na 3. mjestu nalazi se švicarski ovčar. Ako tražite prekrasnog, elegantnog bijelog psa, tada sa švicarskim ovčarom ne možete pogriješiti. Radi se o psima koji posjeduju istog pretka kao i njemački ovčari s kojima dijele slične osobine. Ipak švicarski ovčar pas je manje agresivni, ozbiljni i puno više zaigrani. Švicarski ovčar psi su zaštitnički nastrojeni, pametni, oprezni i živahni. Što se tiče izgleda, ovi psi posjeduju veliku dlaku, bijelu poput snijega.
Njegovu lijepu dlaku potrebno je češljati minimalno 2 puta tjedno kako bi ostala lijepa i kako bi spriječili snažno linjenje po kući. Na drugom mjestu nalazi se Maltezer. Maltezer psi su izuzetno popularni bijeli psići. Zašto? Svoju popularnost ovi psi mogu zahvaliti preslatkom malom bijelom izgledu i odličnim prijateljskim karakteristikama. Maltezer psi su prilagodljivi, neustrašivi, opušteni, razigrani, poslušni, ljubazni, živahni i nježni. Ovi psići prilagodit će se svakoj obitelji, zahtijevaju puno pažnje i uvijek žele biti uz vas. Slabo se linjaju, ali dlaku im je potrebno češljati 1 do 2 puta tjedno. I na prvom mjestu bijelih pasmina pasa nalazi se Samojed. Predivni veliki bijeli psi koji nikoga izgledom ne ostavljaju ravnodušnim su Samojedi. Samojed psi su prijateljski nastrojeni, tvrdoglavi, društveni, razigrani, pametni, oprezni, živahni i nježni. Ovi sibirski psi posjeduju prekrasno i ogromno gusto bijelo krzno. Upravo izgled dlake i vječni osmijeh čine Samojede posebnima i prepoznatljivima u cijelome svijetu. Što se tiče održavanja dlake, Samojede je potrebno češljati 2 puta tjedno i okupati 1 u mjesecu. Nadam se da vam se svidjela lista predivnih bijelih pasmina pasa. Znate li još neku bijelu pasminu pasa? Ako znaš da još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najvećih, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!